govoriti poštovani zastupnik Miro Bulj. Izvolite. Prije nepune 3 godine bio sam u ovoj istoj majici. Što znači ova majica? Za one koji ne znaju, krvave rane u prostoru, eksploatacijska polja koja se žele raditi u Cetinskoj krajini na mjestima gdje žive stanovnici, gdje se bave poljoprivredom, ovo je u Glavicama. I ta bitka je trajala godinama, evo 3 godine. Danas je, ja kao član povjerenstva sam bio sudjelovao kao gradonačelnik grada Sinja i studija utjecaja na okoliš je pala. Mi smo pobijedili i narod može pobijediti. I ovo nije po prvi put i nastavit ćemo se boriti. Ja bih se ovdje zahvalio prije svega udruzi Ne daj se Gredo, gospođi Dijanu Vanović, Marku Cvrlji, svima koji su sudjelovali, koji su prikupili 5000 potpisa, na 1000 primjedbi dali, zajedno smo se borili, ja kao gradonačelnik sam znači i to obećao, da će se brisati isključivo ta eksploatacijska polja, jer Cetinski kraj i Zagora samo služe za eksploataciju. Ništa ne znači njima voda Cetina, ništa ne znači posebna flora i fauna, samo eksploatiraj kao nekada što su radili velike sile u Africi. Mi bi trebali biti njihovo roblje, a imamo ogroman potencijal na tom području za razvoj. Još jednom hvala svima, hvala narodu Sinja, Cetinske krajine, hvala svima koji su pomogli profesoru Rušiću koji je dao veliki obol za očuvanje toga područja. Još imamo nekoliko bitaka, ali kao gradonačelnik grada Sinja, ja se izboriti za to, neću biti gradonačelnik. I da ovo nije uspjevalo, našao bi se način na drugi način. To je bilo moje obećanje s tim narodom i to je izvršeno. Ovako, evo vidimo, lito je, sve je živnulo, kriza je na jeku, ovdje se nam donio jaje, pa je bilo smišno zašto jaje, vidimo da je jaje postaje problem obiteljima kupiti, ali ja bih ovdje govorio još jednom i ukazao na ogroman problem zaborava Dalmatinske Zagore, a sad je zaboravila i županija, ali čak nije ni došao predstavnik na ovo povjerenstvo koje je odlučivalo o studiju utjecaja na okoliš, bez obzira što je provedbeno tijelo, ali to su vam interes uvezane, ali to ću posebno govoriti. Sad bi ukazao na određene probleme. Vidimo da je kriza. O tome govorimo. Vidimo da je energetika poskuplije. Vidimo da ne možemo kontrolirati ništa. Vidimo da će nam Mađar uvjetovati cijenu. Vidimo da imamo probleme. Međutim, ključni problem nikako ne mogu prihvatiti da je HEP poskupio, Hrvatska elektroprivreda, dobitaš, koji je prošle godine 4,5 milijarde kuna imao na računu, da poskupi vodovodu Cetinske krajine, a sigurno je to i Drnišu, evo kolega je tu, Imotskom, sve kolege, za 400-500% struju. Prošle godine, u 4. mjesecu, struja je vodovode, struja je koštala vodovod, električna energija, 170 tisuća kuna. Ovaj 4. mjesec ove godine 1 000 000 kuna. To nije profitabilna firma vodovod. Vodovod je distributivna firma. Ja moram ovdje ukazati, još jednom dolazi vrijeme Alke, dočekat ćemo vas. Tražio sam od ministra Ćorića da me primi. Pitao sam Andreja Plenkovića ovdje za taj problem. Sad su poskupili gospodarstvenici, ugostiteljim, poduzetnicim cijenu 3x4 struje i sad ja treba poskupiti duplo vodu. A neću. Zašto bi HEP imao su dobit? Zbog čega? Jer je problem plina u Zagrebu. Pa šta je kriva ta sirotnja u Zagrebu, što je u Zagrebu plin poskupio? Da mi plinarske probleme rješajemo doli, mi sirotnja. Pa samo Cetinska krajina i taj Drniški kraj, naš Kninski kraj, ponosni, kad dolazimo na dan Oluje i na Cinsku alku, pa samo oni koliko daju hidroenergije. Ponavljam, Cetina daje 40% hidroenergije više nego nuklearka Krško Hrvatskoj. Više. Pa šta je nam je vratio taj HEP? Neka reći koliko je vraćeno. Pozivam vas još jednom, dolazi vrijeme Alke, sad sam zauzeo s ovim bitkama. Dođem u sabor koliko mogu. Dođite svi. Ali ovu cijenu narod neće plaćati. Načina imam. Jedino što mogu crveni tapet na Kosinicu ili Rudi gdje su iz Plice napaja iz tih izvora, mogu crveni tapet i da Andrej Plenković zatvori
dočekat ćemo ga svečano struju, kako će splitsko zaleđe, omiško zaleđe, kako će doći do vode, ali narod Sinja, Cetinske krajine, Dalmatinske zagore van, to plaća neće vaše dobiti i vaše gubitke. Sad se vraćamo našoj točki. Dragi gledatelji, hvala je Isus, Bog Isus Krist, put istina i život, evo vrlo dobar isječak s Hrvatskog sabora, Miro Bulj, vrlo dobar saborski zastupnik i gradonačelnik usto grada Sinja. Ljudi su mu dali dva povjerenja, znate. Tamo u lokalnoj sredini gdje čovjek živi, Sinj, okolica, dobio je povjerenje od ljudi. Što se tiče sabora, parlamentarni izbori, dobio je na nivou države povjerenje i stvarno je čovjek vrlo dobar saborski zastupnik. Običan čovjek, pošten. Čovjek iz naroda, znate, i dobro je, vidite, postoji takvi ljudi, mada je nažalost malo u Hrvatskoj, ali bit će više, naravno uz Božju pomoć, Bog sve određuje. Ako Boga zamolimo, evo vidite, Miro Bulj je rekao da narod može pobijediti, naravno da može. Narod negdje pobijedi, vidite, u Hrvatskoj, to je u Sinju. I to je sve uz Božju pomoć, to uvijek treba naglasiti. Bez Boga nema ništa. To nam je Biblija jasno govori. Na mnogim mjestima sa Bogom je sve moguće. Jer Bogu ništa nije nemoguće i to piše. Naravno, to je logično zaključiti. Bog stvoritelj, savršen je, vječan i njemu je sve moguće. On je iznad svega, znate. Evo vidite, ima jedan zanimljiv dio u Bibliji. Cijela je Biblija zanimljiva. Božja riječ, apsolutna istina. Spominje se u Starom Zavjetu, dobro poznati kralj, Nabukodonozor, babilonski kralj, veliki kralj bio, moćan kralj. Babilon je, dok nije došao pod vlast Perzijanaca, kasnije bio moćno kraljevstvo i Nabukodonozor je zahvalio Bogu. Morao je, prvo nije, onda kasnije je. Zahvalio Bogu na svemu što je imao moć. Pozdrav.